Mnogima očito smeta, to je na neki način očekivano, ali dobar znak. Dakle, treba poticati raspravu, ne bježati od nje. Očito nemamo isto shvaćanje demokracije i slobode. Dakle, ja ću se uvijek založiti za pravo i za slobodu pojedinca da izgovori svoje mišljenje. Nismo to vidjeli, nažalost, za vrijeme pandemije. Dakle, ponovit ću, nezapamćena cenzura se provodila dugo vrijeme i mislim da to treba nas poučiti, da moramo biti puno osjetljiviji prema tim pojavama, inzistirati na raspravu. Znanost ne može napredovati bez slobode, bez kritike, bez sumnje. Prema tome, vidimo da mnogi koji su bili takozvani teoretičari zavjere danas, ono što su govorili, pokazuje se da je puno toga istina što nije se moglo ni čuti prije godinu dvije dane. Prema tome, mi ćemo ustrajati, to je naša dužnost. Ja sam tu prije svega da služim interesima svojih birača, oni to očekuju od mene i zato ovo činim. A zašto ovakav skup onda niste organizirati gdje može doći zainteresirana javnost? Zato baš ne može doći bilo tko možda želi ovo čuti? Evo, građani, ovo će biti na YouTube. Dakle, live stream svima dostupno, dakle, to smo osigurali. Ograničen je prostor u ovoj vijećnici, svi su bili obaviješteni, mogli su doći da žele, i saborske kolege koji možda imaju drugačije stavove, mogu doći ako žele i postaviti pitanje. Prema tome, to je bilo na taj način organizirano. Organizirao sam i prije okrugle stolove gdje sam zvao eminentne stručnjake, ljude u Hrvatskoj koji su odgovorni bili za vrijeme pandemije, ustali su, ne znam šta se boje, čega se boje. Prema tome, moramo njegovati tu kulturu. Još jednom ću reći, američki capak, dr. Anthony Fauci, redovito svjedoči i mora se opravdavati u američkim institucijama, Senat, Kongres. Zašto to nije praksa ovdje, to trebate pitati njih. Jeste li ovoga puta pozvali neke odgovornika? Jel ste izvjeli iz ministarstva da sudjeluju? Evo, otvorite tu. Hvala lijepo na pitanju. Dakle, osobno sam slao mailove i prvo su otišli mailovi svim službenim institucijama, ove koje ste nabrojali, Hrvatski zavod za javno zdravstvo, ministarstva sva, svi saborski klubovi i pojedinci za koje smatramo da trebaju slušati ovo. I pustili smo im 5 dana da odluče hoće li doći. Nakon toga se onda slalo pozive ostalim. Stoga oni su bili prvi pozvani upravo da ovo što kažete bude rasprava otvorena za one službe koje se brinu o našem zdravlju i koje provode politike. Stoga, apsolutno smo učinili što smo mogli da oni budu prisutni ovdje. Je li ovo u jednom dijelu i dio vaše predizborne kampanje? Je li ovo način da vi komunicirate sa vašim i možda sljedećim biračima? Ja cijelo vrijeme komuniciram sa svojim biračima. Rekao sam, ovo nije prvi događaj koji organiziram na ovu temu. Prilagodio sam termin ljudima koji putuju iz dalekih zemalja. Prema tome, nema tu nekakav hidden agenda. Ja otvoreno govorim i javno zastupam, u što vjerujem cijelo vrijeme. Neću od toga odustati. Vjerujem da mnogi su besramno zloupotrebljavali nevolju svih ljudi i mislim da moraju na to odgovarati. Kako komentirate i gospodina Bartulica što se nitko nije odazvao iz izvješća državne institucije, a propisivali su zakone koji su na neki način i pravila ograničavali ljudska sloboda? Evo, ne ulazim u njihove razloge, samo ću reći, to ne ulijeva povjerenje. To ne ulijeva povjerenje. Dakle, nemoguće je zamisliti da jedan Fauci koji je imao takav utjecaj za vrijeme pandemije u Americi ne odazove i ne dođe u američki senat odgovarati na pitanje. Očito to prolazi u Hrvatskoj, ja ću to prokazati, prozivat ću te ljude jer oni imaju odgovornost na naša pitanja odgovarati. Hrvatska javnost to zaslužuje i još jednom ću zapitati što je sa 200 miliona eura koje će biti bačeno za cjepiva koje niko ne treba. Ja se ispričavam samo. Dakle, mi bi sad morali krenuti zbog rasporeda. Možete imati intervjue sa svima tijekom cijele rasprave. Dakle, vi izaberite s kim želite i kada i ovdje će biti cijelo vrijeme dozvoljeno da se vodi intervju. Stoga, ako imate bilo kakva pitanja pojedinačno, možete dovesti ovdje i razgovarati. I za gospodina Bartulicu, vas isto moramo čuvati. Ja sam tu otprilike do 10 sati, imam jednu obavezu u inozemstvu. Ako želite izjavu, nešto tu sam na raspolaganju koliko mogu. Evo. Evo. Okay. Svi ste... Da.
Ako želite pratiti raspravu i tijek programa, svi ste dobrodošli. Hvala.